tri popodne, 38 stepeni, te ono se upeke onaj lim od ozgo u Veroni. Mi smo uvijek igrali u tri popodne, a gledam Italija, oni su igrali u 9 navečer. Mi u tri popodne, on nema šanse, umjesto da dišeš, daj samo vodu, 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 vodu. Ja sam dao gol u pravom trenutku, ali njegov kvalitet izašao u pravom trenutku. Ja nemam kvalitet kao on i ovo, no, to ne treba se ni pričati o tome. Ja sam uvijek bio onaj što nosi vodu. Imao sam dobar osjećaj za prostor i to, ali kvalitet je on, kvalitet je Sušić, Savićević, to su kvaliteti. I pobijedili smo zato što smo tražili tu pobjedu. I Pixi je tražio go, tražio je da ostavi neki trag na ovom svjetskom prvenstvu, jer bio je anonim. Če, on i Savićić i Sušić anonimni na svjetskom prvenstvu. Do te utakmice. To ti ostaje čitav život. To ti ostane i to ti je, ne možeš ti, možeš ti zaraditi novaca koliko hoćeš, ali jesi li dao sve, nisi li dao sve, tu je razlika.